lijepa. U ime Priluci Hrvatske i svoje osobno ime želim vam dobrodošlicu na ovo događanje. Hvala vam što ste se odazvali jer to znači da ste prepoznali važnost ove teme. Uključili smo se u ovaj projekt jer je naša misija rješavanje probleme u društvu, a problem globalnog zatopljenja je u ovom trenutku naš najveći problem. Our Planet, Our Business savršeno se nadograđuje na našu globalnu strategiju i predanost zaštitu okoliša. Svojom novom strategijom PwC se globalno obvezao na 3 cilja vezano uz zaštitu okoliša. Smanjiti emisiju ugljičnog dioksida, prijeći na potrošnju električne energije 100% iz obnovljivih izvora i kompenzirati potrošnju CO2 za sva posebna putovanja avionom. Ovim događanjem želimo poslati poruku da je doprinos poslovnog svijeta, kao i naš osobni doprinos, rješavanju krize neophodan i molimo vas ovdje prisutni da tu poruku širite dalje. Film je stvarno fantastičan i kažu da slika govori 1000 riječi, a vjerujem da će vas ovaj film ostaviti bez riječi. Hvala vam na pažnju.